Dragi studenti i studentice, dobrodošli u Indeks. U narednih vas 25 minuta upoznajemo s osuvremenjenim specijalističkim studijima FETA. Predstavljamo publikaciju Intervencije umjetnika u javnom prostoru u kojoj su sudjelovali i pulski studenti, a posjetili smo i događanja u sklopu Infodana udruga u Istri. Ostanite s nama. Na Fakultetu ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković u tijeku su upisi na poslijediplomske specijalističke studije, čiji su nastavni programi prilagođeni suvremenim potrebama tržišta. Na ukupno 3 studija gotovo svatko može pronaći vlastito područje interesa. Počinjemo sa studijem Europske integracije, regionalni i lokalni ekonomski razvoj. Riječ je o poslijediplomskom specijalističkom studiju koji se ovdje na Fakultetu ekonomije i turizma izvodi od 2007. godine. Prema tome do sad smo već imali jedno lijepo iskustvo izvođenja ovog studija. Ove godine smo išli sa ažuriranjem studijskog programa, pa smo tako tu osuvremenili i obavezne kolegije i izborne kolegije. Cilj ovog studija je pružiti konkretnija, detaljnija znanja o samom djelovanju Europske unije, o politikama Europske unije, tako da kandidati završetkom ovog studija mogu steći specifična stručna znanja koji su im potrebna za obavljanje posla na jedinstvenom tržištu Europske unije. Naime, Hrvatska je članica Europske unije već 6 godina. To članstvo u Europskoj uniji nudi brojne mogućnosti za razvoj naših gradova, općina, za razvoj poduzetništva, za razvoj gospodarstva. I cilj nam je polaznicima raznih skupina, raznih struka omogućiti stjecanje specijaliziranih znanja kako bi upravo što bolje iskoristili te prednosti članstva u Europskoj uniji. Studij je koncipiran kroz 5 obaveznih kolegija i 4 izborna kolegija. U tim izbornim kolegijima svaki polaznik može odabrati iz grupe 8 kolegija. Prema tome, nudi se široka lepeza specifičnih znanja između kojih će polaznik prema svojim preferencijama odabrati ono što je njemu najbliže i najvažnije za njegov djelokrug poslovanja. Sam studij je fokusiran na politike Europske unije, u prvom redu regionalni razvoj, dakle politike regionalnog razvoja i politike lokalnog razvoja. I kroz izborne kolegije se nude brojni sadržaji od društveno odgovornog poslovanja, politike zaštite okoliša u Europskoj uniji, programa i fondova Europske unije, prava društava u Europskoj uniji do marketinga gradova. Dakle, imamo stvarno jednu široku lepezu izbornih kolegija. Kažem, kroz ovaj studij studenti doista mogu steći specijalizirana znanja i mislim da im mogu pomoći da svi skupa profitiramo više od tog ulaska i našeg članstva u Europskoj uniji. Svima koji su završili diplomski studij i prikupili 300 ECTS bodova iz bilo kojeg područja, na raspolaganju je i osuvremenjeni studij, ljudski resursi i društvo znanja. Ljudski resursi i društvo znanja je specijalistički poslijediplomski sveučilišni studij koji se izvodi na Fakultetu ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković. Riječ je o studiju koji se zapravo izvodi od 2007. godine, međutim ove godine studij je u potpunosti osuvremenjen. Cilj nekako osuvremenjivanja studija jasan je i sam po sebi, dakle željeli smo pratiti ono što tržište želi, a naravno i ono što su nam i sami poslijediplomanti poručili, oni koji su završili studij. Tako da naš nekako konačan cilj bio je možda fokusiranje studija više prema području upravljanja, strateškog upravljanja ljudskim resursima, ali jasno i željeli smo ponuditi jednu širu priču, dakle ukazati na važnost, dakle i makroekonomskog okruženja, odnosno važnosti društva znanja i utjecaja društva znanja i na inovacijsko okruženje, na razvoj tehnoloških politika, na samo tržište rada, integracijske procese i slično. Studij je zapravo namijenjen, dakle, osobama koje su završile dosadašnji studij, odnosno stekle 300 ECTS bodova, bilo na sveučilišnom ili stručnom studiju iz srodnog, ali moguće je, dakle, da kandidati čak iz nesrodnog područja ekonomije upišu ovaj studij. U tom slučaju imamo, dakle, namijenjene razlikovne kolegije koje moraju položiti da bi pratili samu nastavu. Polaznici koji završe studij, dakle, stječu naziv sveučilišni specijalist ljudskih resursa i društva znanja.
znanja koja dobivaju, dakle, jesu iz područja upravljanja ljudskim resursima, ali i nekih specijaliziranih područja ovisno o interesu, kao što su, dakle, poslovne, samo poslovno okruženje, organizacijska kultura, dakle, tehnološke politike, rekao sam i tržište rada, upravljanje angažiranošću zaposlenih, radno pravo, dakle, utjecaja digitalnog poslovanja na ljudske resurse i slično. Smatram da ovaj studij doista nudi, dakle, specijalizirana znanja iz upravljanja ljudskim resursima, samo radno iskustvo za polaženje studija nije značajno i oni polaznici koji se jasno odluče za ovaj studij, mislim da će svakako biti zadovoljni samim kolegijima koji se nude, ali i predavačima koji su iz akademskog, ali i poslovnog sektora. Treći predstavljeni studij jest marketing usluga. Kao i prethodna dva, i ovaj traje jednu akademsku godinu, odnosno dva semestra. Ovako, razvojem gospodarstva raste i učešće usluga u istome. Dakle, puno ljudi radi u uslugama i puno ljudi će još raditi u uslugama u budućnosti, s jedne strane. S druge strane, marketing je danas nužan i potreban svima. I poduzetnicima, dakle i profitnom sektoru, ali isto tako neprofitnom. Javnoj upravi, neprofitnim udrugama, udrugama u sportu i tako dalje. Dakle, mislimo da ovaj naš studij je namijenjen upravo takvim osobama koji rade u marketingu ili ih zanima marketing, dakle, ili žele poboljšati rezultate vlastitog poduzeća ili priskrbiti bolje poslovanje za udrugu i slično. Pokrenuli smo, dakle, studij marketing usluga koji traje jednu akademsku godinu sa 9 kolegija, 6 obveznih i 3 izborna kolegija. Dakle, svatko će pronaći nešto za sebe, ovisno o sektoru u kojem radi ili ovisno onome što ga točno u marketingu zanima. Važno je reći da je natječaj otvoren do 31. prosinca. Mogu se upisati svi sa diplomskog studija i to u području ili izvan područja ekonomije. Biće puno gostujućih predavača, bit će i ljudi, odnosno iz akademske zajednice, nastavnici sa drugih fakulteta, vanjski suradnici, puno praktičnih primjera i, dakle, pozivamo svih da se prijave. Cijena sva tri studija iznosi 20.000 kuna, a moguće je platiti u ratama. Natječaj je otvoren do 31. prosinca, a više informacija moguće je pronaći na web stranici fed.unipu.hr. Primjećujemo li umjetnička djela u javnom i privatnom prostoru, na ulicama ili u parkovima? Što uopće znamo o njima? Odgovore na ta pitanja potražili su studenti ekonomije u Puli u sklopu projekta Hrvatskog udruženja interdisciplinarnih umjetnika. Rezultate su objedinili u publikaciji Intervencije umjetnika u javnom prostoru, prošlost i sadašnjost, mogućnost razvoja gradova, koja je proteklog tjedna promovirana na Fakultetu ekonomije i turizma. Samu publikaciju predstavila nam je voditeljica istraživačko-razvojnog programa HUIUA. Evo, mi smo se odlučili uklopiti, u stvari povezati sa studentima, i napravili smo zajedno s njima istraživanje koje se zove Prisutnost izvornih umjetničkih djela u javnim prostorima i intervencije umjetnika u javnim prostorima. Ono što su oni dobili kao zadatak kroz terensku nastavu, da pokušaju mapirati sva umjetnička djela, bilo u javnim institucijama, u bankama, na ulicama i trgovima, jer smo time htjeli ukazati da nisu dovoljno valorizirana ta djela i da se danas ne skrbi na primjeren način istima. Ono što su oni odradili mogli bi nazvati jedno pilot istraživanje, obzirom da nije baš cijela Pula obuhvaćena i da ima još umjetničkih djela koja mi nismo ovom prilikom popisali, jer bi to trebalo jako dugo, a bilo je određena je bila satnica unutar njihovog studentskih obaveza. I u online publikaciji ćete vidjeti, koja će biti danas predstavljena, djelomično ćemo je predstaviti jer je ona opsežna pa će biti dostupna na internetu, vidjet ćete da većina umjetničkih djela na koja su naišli studenti nisu dobro označena. Ne zna se autor, ne zna se godina, ne zna se kontekst u kojem su nastali, zašto su na tom određenom mjestu postavljeni, a smatramo da bi to svakako doprinijelo gradu kao neki kulturni sadržaj, pa kao neka edukacija turista i samih naših stanovnika koji šetaju gradom. Tako da smo zadovoljni s rezultatima, jer u biti smo sad dobili neki tabelarni prikaz svih onih dijela koja bi trebala biti u neko skorije vrijeme, mi se nadamo, od strane grada primjereno označena, pa sa možda nekim isto
dodatnim informacijama. Danas ima raznih mogućnosti sa novim tehnologijama, pa se nadamo da će to rezultirati boljem označivanjem tih dijela. Možete nam možda dati jedan primjer evo nekog spomenika ili nekog dijela umjetničkog koje je ovdje u centru grada za koje se zapravo ne možemo dobiti nikakvu informaciju? Pa evo recimo meni je interesantno u Croatia osiguranje ima predivan ogroman mural od Ede Murtića, ja sam namjerno tamo poslala studente. Ono što je bilo u njima problem da sami nisu detektirali, bez obzira koliko je veliko umjetničko djelo, o čemu se radi, pa kad su pitali banku i oni nisu znali, ali su pretpostavljali da je to ono što se vidi na balkonima, međutim niko nije znao kazati koji je autor, ni godinu nastajanja, tako da sam tu ja pomogla da bi sam autor bio u publikaciji. Ista stvar se događa sa Zagrebačkom bankom, gdje je Milan Legović autor reljefa u keramici, također nisu mogli naći nikakvu informaciju. Znači, to je problem što su svi ti prostori promijenili funkcije ili su promijenili vlasnike ili su promijenili banke i s vremenom kako se mijenjaju oni koji upravljaju prostorom, te umjetnine ostaju tamo, neke na sreću ostaju, neke su većinom maknute i razbijene, a i one koje ostaju, u biti oni koji ih imaju ne znaju čemu to, kad je nastalo i zašto to dalje tamo stoji. Naprimjer, ovaj reljef od Murtića je uništen u onom trenutku kada je Croatia osiguranje odlučila iznajmiti jedan dio Erste banci, normalno zbog potreba pregrađivanja samih prostora, on je ispiljen i time je devastiran. U biti danas on vrijedi više nego onda kad je nastao. Znači, to je problem što većina ljudi ne shvaća da je kultura jedan bitan segment i bitno bogatstvo grada i da sva ta umjetnička djela s vremenom su sve veće bogatstvo, što zbog samog umjetničkog djela, što zbog konkretno i financija, jer njemu s prolazom vremena ta vrijednost raste. Možemo reći da ste vi zapravo napravili taj prvi korak, označili ta umjetnička djela. Ko je sada na redu, tko bi trebalo sada poduzeti sljedeći korak? Pa mi smo mislili možda kroz neke projekte pisati pa dobiti neka veća sredstva da se može organizirati tim koji će popisati sve sistematski, ali u svakom slučaju bi to trebao grad biti partner ili bi grad trebao biti pokretač toga, jer je to, ako se hoće to dobro napraviti i kvalitetno, to je jedan opsežan rad i to su sati rada. Ali u svakom slučaju bi bilo dobro da kroz par godina, obzirom da se volimo stalno ponositi time da smo grad kulture, kulturnog kapitala i tako dalje, bilo bi dobro da to stvarno na jedan kvalitetan način napravimo. I ono što mi želimo i što zagovaramo, da se daje mogućnost i da se opet organiziraju i otvaraju natječaji, kao što je napravljen Art Park Verudela, ali da se rade natječaji, da se određeni segmenti grada oplemenjuju sa određenim umjetničkim dijelima za javne prostore. Toga je zapravo manje nego prije. Toga je manje nego prije, da. Nekada je bilo, u prijašnjem sistemu su se radili oni ogromni spomenici i tako dalje, bilo je puno više novaca za spomenike nakon Drugog svjetskog rata i tako dalje, ali i u samim tim spomenicima koji su tada nastali možete naći, u onima koji nisu devastirani, možete naći visoko kvalitetna umjetnička dijela, čak za ono vrijeme kad su nastajala su bila puno naprijed od svog vremena, tako da u svakom slučaju ne odustati od umjetnika i od njihovog umjetničkog rada. To nam je bio cilj. A u tome su i uspjeli. U projekt su uklopili i mlade. 23 studenata tijekom istraživanja je detektiralo više od 50 umjetničkih djela, odnosno skulptura, mozaika, slika, spomenika, grafika, crteža i murala, ali i uporabnih predmeta. Dakle, pozvala nas je kolegica Kristina Nefat pred otprilike godinu dana na sudjelovanje u projektu Hrvatskog udruženja interdisciplinarnih umjetnika na način da studente angažiramo na terenskom radu. Njihov zadatak trebao biti da mapiraju umjetnine koje se nalaze na javnim površinama na području grada Pule i da istraže onda kontekst u kojem su one nastale i kako komuniciraju s okruženjem. Ja moram reći da na početku je to za nas bilo zaista nešto novo. Jedan ti projekata na kojima do sada nismo imali baš vrlo često suradnju, ali su studenti
radila sam u smjeru turizam i u smjeru ekonomija, bili zapravo od početka možda malo skeptični, ali su zapravo jako brzo prihvatili suradnju i čini mi se jako dobro i surađivali na samom projektu. Rezultat je između ostalog i publikacija koja će biti promovirana danas. Vrijednim su studentima za sudjelovanje u projektu dodijeljena i priznanja. Ja sam s kolegicama imala obraditi Istarsko narodno kazalište gdje ima jako puno umjetničkih djela, tako da smo imali zanimljiv zadatak i mislim da kad smo dolazili ovako, dok nismo bili na tome projektu, nismo imali pojma da su to sve zapravo umjetnička djela i onda kad smo to obradili, stvarno smo bili oduševljeni i da, eto, mislim da nam je to pomoglo da doživimo kad prolazimo kroz grad ono što inače ne bi, znači ta neka umjetnička djela koja se nalaze svakdje oko nas. Jesu li znali u Istarskom narodnom kazalištu autora i tako? Da, većinom, da, zapravo jesu, znali su svakog autora, ali nisu im bila poznata sva imena djela. Ali rekli su i oni da imaju ture iz srednjih škola koji dolaze isto u obilazak i onda već su bili spremni zapravo na nas kad smo došli. Znači vrijedno iskustvo. Je, definitivno. Kao što smo već rekli, ovaj je projekt nastao u sklopu istraživačko-zagovaračkog programa Hrvatskog udruženja interdisciplinarnih umjetnika, HUIU. Znači HUIU je prvo strukovno udruženje interdisciplinarnih umjetnika koje je započelo sa svojim radom 2013. a od 2016. ima i službeno svoje prostorije u Zagrebačkoj 27 u Puli. Ono što je bitno za HUIU je znači zastupanje interesa interdisciplinarnih umjetnika, što podrazumijeva njihovu promociju u svim medijima i na internetu, zastupanje u javnosti i olakšavanje nekakvih koraka koje oni trebaju poduzimati na samom tržištu rada i u odnosu sa potencijalnim partnerima i slično tome. Eto, danas smo ovdje kako bismo predstavili rezultate jednog projekta, ja ću vas zamoliti da nam ga ukratko opišete. Znači, rezultati ovog projekta, između ostalog projekt ima jako puno stavki. Ova trenutno što danas ju predstavljamo, a to je online publikacija koju su radili studenti Fakulteta ekonomije i turizma, se prostire kroz dva u stvari projekta. Jedan je razvojni projekt Indis Art, kojeg financira Zaklada Kultura Nova, a drugi je projekt Razvoj publike Indis Public, kojeg financira Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Znači, cilj ovog projekta je bilo pokrenuti unutar HUIU-a u stvari jedan istraživačko-zagovarački program, što smo mi i uspjeli i vrlo, vrlo uspješno, jer do sada se uglavnom naš rad zasnivao na edukaciji i informiranju različitih dobnih skupina, a isto tako i naših samih korisnika. Znači, oba projekta idu u cilju da se HUIU otvori još više prema javnosti, da privučemo publiku u svoje prostorije, prema svojim programima i sadržajima koje mi kroz godinu provodimo, a ti sadržaji su stvarno razni. Tu je galerijski program, strip čitaonica, koja je ujedno jedina strip čitaonica u Istarskoj županiji, broj više od 1000 naslova danas, i zatim je tu edukativni program za mlade, edukativni program za kulturne djelatnike, program razvoja publike, program samofinanciranja i ovaj program od 2019. istraživački zagovarački program. Možda možemo još najaviti neke buduće aktivnosti udruženja? Pa ovako, evo sad, s obzirom da je već kraj 11. mjeseca, odnosno svi ti projekti traju do kraja 12. mjeseca, mi smo već u 9. mjesecu aplicirali, znači, nastavak razvojnog projekta Indis Art kod Zaklade Kultura Nove, ali još uvijek nismo dobili rezultate, ali to ne znači da mi nećemo napraviti i raditi dalje naše osnovne aktivnosti, a to je prije svega edukacija mlađih naraštaja, program u galeriji. Mi moramo reći da imamo preko, evo ove godine, mislim da je bilo 17 ili 18 izložbi tijekom cijele godine. To bi bilo otprilike svaki drugi četvrtak, jer službeno, evo oni koji ne znaju, HUIU je otprilike svaki drugi četvrtak otvara jednu novu interdisciplinarnu izložbu. Sve te informacije dakako možete pratiti na našem Facebook profilu, Instagram profilu, ali i na našoj web stranici www.hui.hr. Za kraj spomenimo i sve studente koji su sudjelovali u istraživanju. Oni su Martina Antonac, Andreja Delević, Nikolina Jerković, Ela Kilijan, Roberta Cetina, Dajana Kajić, Dea Tepić, Ivana Klasnić, Mara Kadija, Tina Košeto, Rea Kosović, Ivona Radoš, Ivona Mandić, Ivana Bošković, Jelena Lugarov,
Doroteja Žambok, Toni Dagostin, Daniel Starčević, Dino Popović, Matej Andrić, Ivana Šipek, Ana Rogina i Petra Korent. Ovih se dana održavaju infodani o udrugama u Istri. Jedno od organiziranih događanja bio je okrugli stol održan krajem tjedna u Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Pula, na temu društveno poduzetništvo u Istri. Društveno ili socijalno poduzetništvo u Hrvatskoj posljednjih je godina, zahvaljujući ponajviše inicijativama civilnog društva, u stalnom porastu. Najviše društvenih poduzeća usmjereno je na još uvijek pružanje socijalnih usluga, ali postoje brojne mogućnosti područja djelovanja i dobri primjeri društvenih poduzeća. Jedno od njih je i Punkt iz Pule, prvo i jedino u Hrvatskoj, koje zapošljava osobe s invaliditetom, uključujući i one apsolutno marginalizirane na tržištu rada, osobe s intelektualnim poteškoćama. Djeluje kao zalogajnica i catering s dostavom, te kao tvrtka za održavanje i ispomoć u uređenju okućnica, vrtova i poljoprivrednih površina. Naše iskustva su zaista dobra, mislim sve to je jedan težak i mukotrpan posao. Ono što nas posebno raduje jeste da idemo naprijed, da je broj zaposlenih sve veći. Krenuli smo sa 2 zaposlenika, danas imamo 11, a od toga je to gotovo 70% osoba sa invaliditetom uključeno u otvoreno tržište rada. Evo, dakle, ideja, što vas je motiviralo za društveno poduzetništvo? Pa za društveno poduzetništvo me u stvari natjerala želja za društvenom promjenom. Kako sam ja defektolog, jako me žalostilo što osobe sa invaliditetom nakon završene, znači srednje škole, ne nalaze svoje mjesto na tržištu rada. Taj moment sam htjela promijeniti, tako da sam odlučila otvoriti poduzeće koje će zapošljavati upravo takve ljude. Evo, kakvi su vam planovi za budućnost? Pa sada vjerujem uskoro ćemo otvoriti ugostiteljsku terasu, tako da će se proširiti ti naši sjedeći kapaciteti, a isto tako planiramo se baviti ekološkom poljoprivredom koja će nam omogućiti što ekološki uzgojene namirnice koje ćemo koristiti u našoj proizvodnji, a jednako tako i nova zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Društveno poduzetništvo spada u inovaciju ne samo u poslovnom modelu, nego i u integriranju društveno isključivih skupina i njihovom uključivanju na tržište rada, moglo se tako čuti na okruglom stolu. A podupire ga i akademska zajednica. Društveno poduzetništvo je izrazito važna tema koju Fakultet ekonomije i turizma promiče već niz godina na način da educiramo studenti direktno na samoj nastavi o tome što je to, koje su zapravo društvene potrebe koje se kroz poduzetništvo mogu riješiti. Znači, radi se o poduzetničkim poduhvatima, ali koji uz intenciju rješavanja zapravo stjecanja dobiti, zapravo su usmjereni na rješavanje društvenih izazova. Znači, to može biti zapošljavanje osoba koje su dugo bile nezaposlene, to može biti zapošljavanje osoba sa teškoćama ili rješavanje nekakvih problema u zajednici koje zapravo tradicionalno poduzetništvo nije zainteresirano riješiti, a istovremeno donosi kvalitetan proizvod, kvalitetan uslugu koju će kupci onda željeti kupiti. Tako da je naš interes da studenti educiramo u tom smislu i širu javnost, naravno, ne samo u kontekstu oni koji će biti društveni poduzetnici, nego oni koji će tih društvenih poduzetnika zapravo kupovati proizvode ili koji će sa njima poslovno surađivati. Znači, naši studenti kao budući akademski građani ili budući članovi poslovne zajednice koji ako ne budu društveni poduzetnici, onda će u ime tvrtki moći sa njima imati jednu dugoročnu poslovnu suradnju ili ukoliko budu zaposleni u javnom sektoru, onda isto tako biti oni koji će podržavati ovaj kontekst razvoja gospodarstva. Na okruglom je stolu prisustvovao i direktor prvog hrvatskog konzorcija društvenih poduzeća sa sjedištem u Čakovcu. Pa danas smo razgovarali zapravo o tim perspektivama, nekakvom optimizmu koji se širi, dakle, Europskom unijom i spušta se na nacionalne razine. Vidljivi su užasno veliki pomaci u Hrvatskoj, dakle, kad pogledamo 5 godina unatrag, kad nismo imali zapravo nikakve ključne elemente ekosustava društvenog poduzetništva, danas imamo 15-16 točaka koje dobro rade i razvijaju se. Slična situacija je, dakle, u Istri. Zaklada za razvoj civilnog društva zapravo radi jako puno na razvoju cijelog područja društvenih inovacija i društvenog poduzetništva. Imamo i ono nekakvih novih društvenih poduzeća poput Punkta iz Pule, Humane Nove Istra, koje su nekakvi predvodnici, zapravo ambasadori društvenog poduzetništva u Istri. Bilo je tu i organizacije civilnog društva koje su već dugi niz godina pružale podršku. Sve više ovakvih događaja i venata, ljudi sve više razumiju. Evo, ja sam bio neki dan i u općini Sredinče, pričali smo zapravo o razvoju nekakvih civilno-javnih partnerstava, modela koji imaju nekakvu jednu točku sa društvenim poduzetništvom. Dakle, puno tih stvari se vrlo, vrlo dobro i optimistično razvija.
Cijeli program Infodana organizirala je Zaklada za poticanje partnerstva i razvoj civilnog društva. Imali smo zanimljive sugovornike, zaista se skupila jedna jako važna i dobra ekipa koja je bila vrlo, vrlo zainteresirana za temu društvenog poduzetništva u Istri. Jako je važno da o tome razgovaramo, jako je važno da predložimo i kreiramo neku institucionalnu potporu, jedan čvrsti segment podrške razvoju društvenog poduzetništva. A kako se moglo čuti, perspektive razvoja društvenog poduzetništva su vrlo dobre, te će za njegovo poticanje na raspolaganju biti veliki novci. Tako primjerice, Europska mreža za filantropiju u iduće 4 godine iz privatnih izvora planira osigurati 40 milijardi eura. Stoga će važna biti i edukacija poduzetnika za povlačenje toga novca. Hvala što ste bili s nama uz još jedan Indeks. Vidimo se već sljedećeg tjedna u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!